I zdravo dragi moji ljudi od je vaš Gastarbeiter sa kanala Gastarbeiter. Imam opet neke kratke novosti. Söder je danas održao presicu Bavarskoj i sve one mjere otvaranja koje su trebale stupiti na snagu od 12. aprila, to jest otvaranje gastronomije, restorana ovaj, i kafića na terasama, otvorena gastronomija, to se za sad povlači bio je jedan veliki plan da se uvedu dva model štete, znači da se isproba u dva grada a, laganini otvaranje, uz testiranje, to je bilo planirano za Minhen i za Nimberg, to se također povlači najkasnije do 26. aprila, znači od sada dvije sence najmanje neće biti nikakvog otvaranja. Pored toga, je posebni status za salone namještaja i baumerkte, znači koji su smjeli otvarati, sad isto važi kao za ovaj prodavnice odjeće. Znači možete napraviti termin ako je incidencija preko 100%. Do sad su oni smjeli ostati otvoreni i bez termina kad je bila incidencija preko 100. Pored toga, Pokrajna Bavarska uvodi od sljedeće sedmice obavezno testiranje, redovno testiranje u školama i obavezuju se poslodavci pravno da minimum jednom sedmično testiraju svoje radnike brzim testovima. Znači to su te velike promjene. Kao što je Merkel već rekla i Lašet rekao, znači Lašet i Zöder su potencijalni Novi kancelari Njemačke, znači nasljednici Merkel, s tim da otprilike ovaj Söder sad već vodi oko 4-1, ovaj, znači 80% bi bili za Södera, 1% bi bile za, za Lašeta. Nakon Lašeta je Merkel sad i Söder traži, jedan kratki ali strogi lockdown, to znači ono ko što smo imali prošle godine otprilike u ovo vrijeme, znači da se sve zatvori, policijski čas na nivou Njemačke i zabrana kretanja do nekog najstrožijeg nivoa, znači po danu samo ono malo sport, nikakvi kontakti, nikakve posjete ovaj firme, što više da zatvore, što više ljudi da idu na odmor u trajanju, ja mislim, od dvije do tri sedmice. Kad bi to trebalo stupiti na snagu, ne zna se, mislim, nisu definisali, ali doći će jako, jako brzo, ja računam s nekim zatvaranjem za 7 do 10 dana. Ništa, dragi moj ljudi, to bilo to s moje strane, nešto znači da vas peglam sad sa nekim ovaj, dodatnim informacijama, uglavnom, ono, Postrožava se sve masovni testovi u školama i na, na poslu i to je to za sad. Budite mi dobri, lijep pozdrav iz Minhena, vaš gastarbajter. Sve najbolje, Ćao, čao, čao.